Danas idemo u Tuloviće, mjesto gdje smo suprug, sin i ja proveli prvih 12 godina života zajedno. Svekar je stigao po mene svojim starim Golfom 2 i danas me čeka jedno veliko čišćenje, sređivanje starog svekrvinog cvjetnjaka i dan pun uspomena. Moje ime je Džeremina i nadam se da ćete uživati u još jednom vlogu našeg svakodnevnog života na selu u Bosni i Hercegovini. Neki dani budu obični, a neki nas vrate na mjesta koja nose uspomene u svakom ćošku. Danas je baš jedan takav dan. Od ranog jutra spremam krpe, sredstva za čišćenje i sve ono što će mi trebati za jedno veliko spremanje. Sve je spremno, a tu je i moja nova motika za stari svekrvin cvjetnjak koji već dugo čeka malo pažnje. Dok čekam svekra da dođe po mene, malo šetam po dvorištu. Nove solarne lampe su se baš lijepo uklopile ovdje, a moje mirisne pelargonije koje su preživjele zimu polako se bude. Sad djeluju pomalo prazno, ali znam da će za nekoliko dana biti pune cvjetova. Rasada u garaži se još uvijek bori s ovom hladnoćom. Iskreno izgleda kao i mi kad ustanemo rano bez kafe, ali dobro, preživjet će, nadam se. Ruža penjačica je napupila. Crveni tulipani već krase vrt, a dok vi gledate ovaj video, iznenadili su nas i žuti. Ovo paunovo pero mi je dala Seka u prethodnom videu i sada je pronašlo svoje mjesto uz oleander. Suprug je danas na poslu, ali čim završi dolazi da pokosi travu i pripremi roštilj, pa nas čeka pravi radni porodični dan. A onda se začuo dobro poznati zvuk. Stari Golf 2 je stigao. Svekar je došao po mene i zajedno idemo u Tuloviće, rodno mjesto mog supruga, sina, ali i mjesto gdje smo nas troje proveli prvih 12 godina zajedničkog života. Moram priznati, ovaj Golf 2 stvarno ima neku svoju dušu. Jednom smo se šalili sa svekrom da ga zamijeni za neko novi auto, ali on nije htio ni da čuje. I iskreno, potpuno ga razumijem. U njegovoj 68. godini i dalje ga vozi sa nekim posebnim ponosom, a ovaj auto kao da priča priče svih godina koje su prošle zajedno. Ljepše, jel da? Jest ljepše. A ja tamo bude u gaju i djece možda po putu i na Jestolama ljepši sad put. Mada je možda malo i opasno, da sad malo brže vozim. Jest lijepo baš, ovo zeleno. Evo ti sad smrdi bube, parulja. Ovo je ona zloća, jel? Pazi da te će kisu ne pameti. Ja, valjda neće. Stigli smo u Tuloviće. Svekar će se kratko zadržati, pa ide za Tuzlu u posjetu svom dugogodišnjem prijatelju Šemsi, koji je trenutno u bolnici. A ja ću iskoristiti vrijeme da očistim kuću koliko god stignem. Kako si ti, strina? Viš ti kako to on sam sebi sve. Evo, jel ti ovo savijaš ili stavljaš na vješalcu? Samo staviti u etnu kutiju.
Ha? Ja. Iako svekar održava kuću koliko može, ipak je za neka generalna čišćenja potrebna, kako mi kažemo, ženska ruka. Evo ti saj. Samo još ovo. Da, ja će tu snije tu. Dole ako ne vadiš praka dovoljno i onoga omekšivača, ima evo i sobi. Možda kakvu kantu i upokru nešto da ono sve. Ovo što bude. Šta sam otvori? Nije. Nešto ti istrezi. Ovo gore, jel? A taj vrlo hoćeš ti da stavljaš tu jel? A, od trave. Mislim, od cvijeća travu. Prvo sam odlučila srediti stari svekrvin cvjetnjak. Rahmetli svekrva je mnogo voljela cvijeće i nekad je ovdje sve bilo puno boja i mirisa. Nažalost, nakon one teške bolesti, mnogo toga je ostalo prazno, pa se i cvijeće s godinama prorijedilo. Tulipana je nekada bilo mnogo više. A nema nam ovdje one roze kamenjarke. Zelena. Nije roza ona što je bila. Znaš što je roze? Znaš škola opet, jel? Hoćeš škola opet? Ovo će malo samo zapati. Ono naše vruće vode u bojleru. Ja. Dobro. Dobro ću ovo pa ću samo kad vi odete onda da rahate. Jesu hladno, jesu. Sad ja malo prije pričam saj na vremensku, ja gorala bona u četvrtak -2 javlja. Boga. U mene ne javlja. Broj tatak mi preko uzbekiste. Aj, promijenio prognozu hladit damaj. Ja promijenim sad lijepo vrijeme. Zato ti kažem, ništa nije onaj... Mi se pratimo Sladića, ja.
Samo malo čistim travu i pažljivo prolazim motikom sa strane na kraju, jer je teren pod nagibom i ne smije se puno dirati zemlja, voda bi sve odnijela nizbrdo. I odmah drugačije izgleda, još samo da suprug pokosi travu kad stigne. Kad sam ušla unutra, prvo su me dočekali zavjese pune prašine. Njih uvijek prvo skidam, jer imam osjećaj da odmah osvježe prostor kad se operu. Nosim ih dole u prizemlje, prostor gdje smo nekada suprug, sin i ja živjeli zajedno. Danas služi kao ostava i mjesto za sušenje veša zimi, a u našem starom kupatilu sada je veš mašina. Baš ovdje je naš sin napravio svoje prve korake. Nevjerovatno kako kuća čuva uspomene čak i kad se život promijeni. Nakon toga krećem sa pranjem prozora. Moja stara dobra kombinacija. Topla voda i malo deterđenta za suđe. Može i šampon poslužiti sasvim dobro.
Na kraju sprej za staklo i pamučna krpa za dodatni sjaj. I to je sva mudrost. Dok perem prozore, gledam oko sebe i razmišljam koliko ovdje zapravo ima posla. Radijatori, balkon, kuhinja, komode, vrata. Odmah znam da danas neću uspjeti završiti baš sve. Ali nema veze. Korak po korak. Poslije prozora usisavanjem skidam paučinu i krećem redom. A onda tepisi. Iskreno,
Jesam li ja jedina osoba koja ne voli tepihe i njihovu prašinu? Lijepo izgledaju 2 dana, a onda krenu da skupljaju sve moguće mrvice života. Njih ćemo poslati na pranje u perionicu. Sada malo osvježavam ugaonu garnituru. U vodi imam malo sode, bikarbone i omekšivača. Soda baš lijepo neutralizuje mirise. Nekad je čak pospijem direktno po namještaju ili tepihu. Ostavim malo da odstoji, pa usisam. Isto odlično pomaže i u frižideru ili zamrzivaču, ako niste znali. Redom čistim stolice, iznosim stvari na terasu, pomjeram ugaonu, usisavam iza nje pa brišem pod. To je onaj dio čišćenja koji niko ne vidi, ali se odmah osjeti kad završite.
U međuvremenu suprug je stigao s posla i odmah krenuo kositi travnjak, a ja nastavljam dalje u kuhinji. I tada već osjećam da me više umara snimanje nego samo čišćenje. Ko snima vlogove zna o čemu pričam. Terasa je konačno oprana i složena, stolice vraćene na mjesto. A znate, nekad jednostavno morate priznati sebi da ne možete sve u jednom danu. Travnjak je pokošen, roštilj se već priprema, a kuća polako opet dobija onu toplinu doma. Postavljam onu dobro poznatu balkansku zavjesu protiv insekata na ulazna vrata. Mislim da je skoro svaka kuća na Balkanu barem jednom imala ovu zavjesu. Može, dobro, ne moraš s tim, znaš, vidjet ćeš, bit će prepuna. Ostavi dobro, haj pa ću ja vidjet, siću, ja sam da ovo završim. Treba vidjet, kupit što u DM-u za izbjeljivanje stora. Nekako su potamnile. Nisu mi se lijepo oprale. Mislim, dobro su se oprale, opet kakve su bile, ali opet su nekako mi mrke ono, znaš. Ko je glavni? Sve ti ovdje, kogod ne sluša. Policija si, ja sam ti rekao sve i konac. Jel ne? Oprane zavjese su ponovo na svojim mjestima i cijela kuća odmah miriše drugačije. Pripremila sam kafu i iznijela je na terasu. Sjeli smo zajedno sa svekrom, strinom i Amidžom i nekako su mi ti trenuci kada dođe vrijeme za kafu uvijek najdraži. A mi kada ovdje da popijemo neko pa
se ispeče. Jel da? A Bože, ja mislim se prava policija. Ja se mislim prava policija. A ono, Ajnur. Anur, nek si me ispravio. Nek si me ispravio. Znam ja kako je kad se pogriješi ime. Meni niko nikad ime ne kaže kako treba. Znaš? Ja, jesi mi ti zapamtio ime? Ajde, strina. Može on spavati. Zna se čiji ukrasi. Da sam nekom zaboravila. Nisam još, ponesi. Kasnije smo večerali zajedno, a svekar nas je počastio i desertom iz marketa. Mašina za suđe je završavala svoj dio posla, a mi smo polako privodili kraju jedan dug i produktivan dan. Dok smo odlazili kući, kroz prozor auta vidjela sam svekra kako ostaje i pomislila sam kako neka mjesta nikada ne prestanu biti dio nas. Ovo nije bio samo dan čišćenja, bio je to dan uspomena porodice i onih malih trenutaka koji ostanu u srcu mnogo duže nego što mislimo.